Od ChatGPT-a, aplikacija za uljepšavanje, pa sve do sankcioniranja govora mržnje. Umjetna inteligencija već je postala sastavni dio naših života. Međutim, regulacija te iste umjetne inteligencije, kao i razgovor o njezinim perspektivama, itekako zaostaje. U Europi tek su izdane etičke smjernice, a sada se radi i na direktivama koje će odrediti kako ćemo upotrebljavati umjetnu inteligenciju u budućnosti, a prije svega osvrnuti se na njezine rizične točke, dok u Hrvatskoj ta tema ozbiljno još uvijek nije niti otvorena. Upravo zato organizirala sam okrugli stol o zakonskoj regulaciji, etičkim dilemama i razvojnoj perspektivi umjetne inteligencije u Hrvatskom saboru, kako bismo konačno otvorili ovo presudno pitanje za budućnost Hrvatske u gospodarskom, odnosno ekonomskom smislu, ali i u intelektualnom i zdravstvenom, u najvažnijoj instituciji u zemlji. Koje vidite vi najveća etička pitanja za neka od etičkih pitanja koja dotiču umjetnu inteligenciju svakako se tiču nedovoljno kritičkog sagledavanja umjetne inteligencije u smislu toga da ona dobiva sve više ovlasti koje nisu propitane, od sankcioniranja govora mržnje gdje može biti pristrana, gdje ne poznaje humor i ostale stvari, pa sve do upotrebljavanja u medicini i u strukama gdje je uvelike potrebno odlučivanje čovjeka, jednako kao i u razgovoru o autonomnim vozilima, što je sve češće dio našeg diskursa potencijalno i budućnosti, gdje se ona na mjesto čovjeka stavlja u odlučivanju primjerice u nekim etičkim dilemama u slučaju potencijalnih prometnih nesreća. Dakle, s obzirom da umjetna inteligencija se više zauzima područje djelovanja koje je nekada pripadalo čovjeku, pa i moralnog odlučivanja, etičke implikacije korištenja umjetne inteligencije doista poprimaju neslućene razmjere. Prije dolaska na ovo snimanje zamolio sam ChatGPT da mi napiše jednu najavu vezanu za umjetnu inteligenciju i raspravu u Saboru. To je bilo otprilike na razini nekoga koji je prije dva dana došao u novinarsku redakciju. Međutim, budi strah da recimo kroz par mjeseci će to biti nešto što možda ni mi profesionalci nećemo moći prepoznati kao da je nešto kao što je napisao stroj. Bojite li se toga i bojite li se da bi jedna umjetna inteligencija mogla zamijeniti saborske zastupnike i sveučilišne profesore? Umjetna inteligencija već zamjenjuje odvjetničke vježbenike u Americi. Umjetna inteligencija se više operira u ovom dijelu poslova koji ne uključuju nužno maksimalnu kreativu, možemo to tako reći. Međutim, pitanje straha nije neko pitanje onoga što mi samo očekujemo, već je pitanje toga kako ćemo se mi odrediti da ćemo usmjeriti razvoj i korištenje te iste umjetne inteligencije. Kada govorimo o ChatGPT-u, doista možda postoji vrijeme u kojem ćemo žaliti za lektirnim sažecima, jer i taj minimum truda koji su nekada djeca ulagala da bi se informirala lektirija, nije se ticao njezinog čitanja, sada se čini izlišnim prilikom uporabe ChatGPT-a. Ne mislim da umjetna inteligencija može zamijeniti čovjeka, ali implikacije nekritičke uporabe umjetne inteligencije su izuzetno opasne. I tu dolazi problem i sa ChatGPT-em, gdje se podrazumijeva da je riječ o nečemu što može biti neutralno, a ne može ni čovjek, pa samim time ni umjetna inteligencija, a onda i da ima pravo umjesto čovjeka proizvoditi različite kulturne i društvene sadržaje, gdje ponovo dolazimo do čitavog niza pitanja od autorstva i autorskih prava pa nadalje. Je li vas malo bliže, da tako kažem, navela na ovu temu i ona činjenica, na to ste se već referirali, na onu tezu ChatGPT-a da je li Tuđman zločinaca, TikTok heroj? Ja sam doktorirala na odnosu čovjeka i tehnike i napisala sam dvije knjige o odnosu čovjeka i tehnike koje se tiču upravo i naše virtualne stvarnosti. Tako da je ovo područje predmet mog znanstvenog interesa odavno, a ono što me nagnalo da što prije organiziram okrugli stol s uvaženim stručnjacima o ovoj temi u Hrvatskom saboru je upravo činjenica da kada sam prvi put govorila o ChatGPT-u u Hrvatskom saboru, da jedino što je hrvatsku javnost i medije zainteresiralo je razgovor o Titu i Tuđmanu. A ozbiljne, etičke, znanstvene,
gospodarske implikacije koje on nosi sa sobom pale su potpuno u drugi plan, pa čak i u ovoj razgovoru o ideološkoj podjeli primijetila sam da kaskamo za ostatkom Europe. Pa kad ste se toga već dotaknuli, nas brinu Tito i Tuđman, na neke zemlje su uvele umjetnu inteligenciju već davno u svoje gospodarske sustave i sve ostalo, zašto mi kaskamo za tim? Koje su to? Ovo je pitanje koje ću rado prepustiti stručnjacima koji su upravo iz tog razloga došli na ovaj okrugli stol, jer ovo je možda i prvi puta da se u Hrvatskom saboru govori ozbiljno o umjetnoj inteligenciji, gdje će čitava serija stručnjaka iz sfere gospodarstva, iz sfere znanosti, iz sfere kaznenog zakonodavstva, ali i etike, imati priliku reći zašto Hrvatska kaska i što učiniti da konačno uhvatimo korak sa svijetom u pitanju umjetne inteligencije. Jer ako ga mi ne hvatamo s umjetnom inteligencijom, ona ga već itekako hvata s nama. I to je ona ključna poruka koju moramo postati svjesni i razlog zbog kojega htjeli ili ne htjeli ovoj cijeloj situaciji moramo pristupiti iz perspektive najvažnijeg institucionalnog tijela u zemlji, koje ne može samo skupljati prašinu i kaskati za svjetskim trendovima, nego bi ih trebalo predvoditi, barem u ovom zakonodavnom smislu.